Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme za još jednog Gost dana. Ovog jutra u studiju Trend Radija imamo Snježanu Čop, predsjednicu udruge Zvončići, i Jasminu Kundić, članicu udruge. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Jesmo naspavani, dobro. Koncert 3.3. u Zorindomu, tu nam je na vratima, sjajne frajle u Zorindomu, ali još sjajnija je činjenica zbog čega je organiziran taj koncert. O svemu više će nam za početak reći sama predsjednica udruge. Gospođo Snježana, izvolite. O samom koncertu ili o samom koncertu? O samom koncertu će reći gospođa Kundić, ali ja bih rekla da je to za humanitarnu akciju ABBA terapiju, koja je znanstveno dokazana i koja je pokrenuta od strane udruge Zvončići od 18.12. do 18.3. Mi smo pri samom kraju u trajanju same humanitarne akcije, ali tako i financijski. Ja ovim putem zahvaljujem se svim dosadašnjim donatorima što su se odazvali našem pozivu, što su nas podržali u velikom financijskom i broju i sredstvima. I najavljujemo i zadnji koncert u našoj humanitarnoj akciji. Nije prvi, ali je trenutno zadnji, pa će to mama Kundić. Izvolite. Eto, ja bi malo cijeli tijek humanitarne akcije. Znači, sve je započelo s time što zapravo sustav vam ne nudi ono što vašoj djeci treba, i ako vi kao roditelj odlučite da dijete nećete staviti u specijalnu školu, odnosno specijalni vrtić, vi ste ostali bez terapija. Na roditeljima je da dalje iskopaju gdje će ići dijete na terapije, i tako smo mi došli do ABBA terapije, koja je nama u 2 mjeseca zapravo pokazala jako velike i dobre rezultate. I onda sam ja Snježani predložila da li bi mi to u Zvončiće uveli. Ona je naravno bila za, Zvončići su uvijek otvoreni za sve. I tako smo mi krenuli zapravo u nekakve pregovore oko ABBA terapije. Ispalo je na kraju da to imamo nekakve financijske teškoće onda oko toga, odnosno da je na roditeljima da snose troškove obavezne supervizije ABBA terapije, što zapravo znate kakva je situacija u državi. Većina tih roditelja, odnosno jedan od roditelja ne radi jer je u statusu dopusta za njegu djeteta. Financije su u obiteljima katastrofalne i mi smo zaključili da ako hoćemo ABBA terapiju idemo u humanitarnu akciju. Okay, samo da vas prekinem na samom početku. Što je uopće ABBA terapija, da pojasnimo slušateljima i gledateljima? ABBA terapija je jedna behavioralna metoda kojom se zapravo djeca s teškoćama u razvoju osposobljavaju za budućnost, kako bi bili samostalni članovi društva, kako jednog dana ne bi došli na teret države. Znači, ono što mi tražimo sada, osposobiti djecu da bi bili funkcionalni, da bi mogli raditi, da bi mogli imati obitelji, da bi mogli biti dio redovnog društvenog sustava. To je behavioralna metoda koja zapravo radi po principu nagrađivanja društveno pozitivnog ponašanja, društveno poželjnog ponašanja, a gase se društveno nepoželjna ponašanja. Ne bi previše o ABBA metodi, zato što je to jedna ovako dosta specifična metoda, pa eto, jednog dana pozovite u goste Nirvanu Kos, koja je jedini supervizor ABBA terapije u Hrvatskoj i koja je zapravo pristala za Zvončiće, sa Zvončićima napraviti suradnju da terapeutu Zvončića bude supervizor. Znači, Nirvana Kos, koja je jedina trenutno u Hrvatskoj, može to raditi. Dakle, tu superviziju ABBA terapije sa djecom s teškoćama u razvoju. Ona će obučiti terapeuta koji je zaposlen u Zvončićima. Djeca u Zvončićima će imati potpuno besplatnu ABBA terapiju. Dakle, neće plaćati se sat ABBA terapije. Jedino što udruga ne može snositi je zapravo ta supervizija. Nirvana Kos je odvojena firma, njoj se plaća supervizija ABBA terapije. To je ono za što mi skupljamo. A sama terapija kao terapija će biti za djecu korisnike Zvončića potpuno besplatna. Kako su iskustva do sada korištenja ABBA terapije na razini, nacionalnoj razini? Jesu vam poznati kakvi statistički podatke? Ovako, statističke podatke nemamo, ali ja mogu govoriti iz svog iskustva. Ok, izvolite. Dakle, mi smo krenuli na ABBA terapiju u 10. mjesecu. To je terapija koja je individualno prilagođena za svako dijete. Dakle, za svako dijete se napravi procjena i radi se program individualno. I mi smo sada već u ova 3-4 mjeseca došli do toga da mom djetetu mijenjaju i proširuju program. Eto, toliko brzi je napredak sa tom terapijom.
ništa drugo u području, mi smo 2 godine u terapiji, dakle od kako smo dobili dijagnozu, ništa drugo nam nije imalo tako značajan i brz uspjeh kao ta ABA terapija. Ok, vratimo se natrag na ovaj humanitarni koncert. Dakle, cijena ulaznica, ako se ne varam, je 100 kuna. 100 kuna je, Mjesto radnje je Zorindom. 3.3. pada na subotu. Subota, eto, super izlazak. Zašto Frajle? Pa mi kad smo krenuli u humanitarnu akciju, tako smo svašta razgovarali što bi se dalo organizirati i onda smo zapravo krenuli prema hladnom pivu kao jedna vrsta publike i prema frajlama druga vrsta publike. Poslali smo im mailove i oni su se sami odazvali. Rekli su, ok, evo mi ćemo raditi humanitarni koncert, sve ćemo besplatno odraditi. Naravno, oni imaju troškove koncerta, ali honorara se odriču. I tako je krenula suradnja. Znači, kog smo prvog naciljali, ti su se prvi odazvali. Inače imate takva iskustva? I... Ne, ovo je prvi puta da radi Zvončić i da rade koncert, je li tako? Da, ovako, Zvončić, znači, koja postoji 7 godina udruga, jesmo radili, ovo je 5. humanitarna akcija koju smo mi radili i uspješno odradili ove prve 4, tako će biti i ova, tako se bar nazire. Nismo nikad organizirali koncerte, mi smo organizirali drugačije načine prikupljanja. Imali ste predstave u Zorinomu, ako se ne varam. I tako to je bilo. Isto u sklopu ove. To je u sklopu ove humanitarne akcije, znači bila je predstava, imali smo tako jedan štand u Supernovi gdje smo promovirali humanitarnu akciju, tu su nam se pridružili Ivo Josipović, Ivanka Boljkovac i Miroslav Škoro, došli su nas podržati na štand, malo su nas promovirali. Što smo još imali predstavu, Zorindom nam je, važno je zvati se Ernest, to je bilo krajem 12. mjeseca, nakon toga je bilo Valentinovo pa smo opet imali taj štand na kojem smo promovirali i proizvode i humanitarnu akciju i sve djelatnosti Zvončića. I nakon toga je bio koncert hladnog piva i sada smo na Frajlama. Da ne zaboravim, imali smo i pub kviz i imat ćemo sada opet pub kviz 14. ožujka. I eto, to su zapravo te aktivnosti koje su bile u ova 3 mjeseca. Sad se bliži kraju, znači još koncert i pub kviz je ostao. Mislim, si jako dobro posjećeni. Da, jako su dobro posjećeni, da. Evo, ja sam vesela što je mala scena bila nakon jako puno godina rasprodana. I to 2 dana prije. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo. Nedostaješ mi ti. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana i to uz udrugu Zvončić i tu nam je predsjednica udruge Snježana Čop i članica udruge Jasmina Kundić. U ovom drugom dijelu emisije Gost dana htjeli bi se dotaknuti i jedne nove i to nove ugovorene usluge za koje je za korisnike potpuno besplatna. Treći u Hrvatskoj imaju sjajnu zapravo uslugu rane intervencije. Možda predsjednica same udruge da kaže što je zapravo rana intervencija i na koju djecu se zapravo odnosi, od koje godine? Rana intervencija je u sklopu socijalnih usluga i zdravstvenih, znači odnosi se na djecu od 0 do 7 godine. To je onaj dio rane intervencije kada mi pozivamo roditelja da se što prije uključe zbog plastičnosti mozga. Ja to znam nakon najjednostavnije roditeljima reći da shvate što je to. Ako osobi jednoj govoriš da je ovo plakat do 7 godine starosti, morat ćeš reći 2 do 3 puta, a nakon 7 godine do 10 puta da bi on to zapamtio. Znači, puno manje uloženog truda za bolje rezultate. Upravo ono što je gospođa Jasmina prije mene govorila o napretku djece kod ABA terapije, to je upravo zahvaljujući tom što je dijete mlađe od 7 godina. Znači, djeca do 7 godina puno više napreduju u svojoj rehabilitaciji nego nakon toga. I ja znam reći kao roditelj da je bitno imati dobre temelje za nastavak života. Znači, za jednu kuću, ti ako gradiš 5 katova, oni će se srušiti ako nemaju dobre temelje. Ja bi ranu intervenciju usporedila sa tim temeljima jedne kuće. Znači, ako je dobro odrađena rana intervencija, dijete pravovremeno uključeno u individualnu rehabilitaciju, stvoreni su dobri temelji i možemo dalje graditi katove, a oni se neće srušiti. To je bit cijele priče. Znači, dijete uključiti što ranije u ranu intervenciju. Upravo rana intervencija je savjetovanje, edukacija, informiranje. Roditelj mora dobiti pravovremenu informaciju, dijete mu mora biti pregledano i praćeno. Što to znači? Dolazi se u naše prostorije,
pregleda se dijete od stručnog tima, on donosi odluku da li dijete treba uključiti uopće u ranu intervenciju. Mi smo nesretni kad kažemo ne trebate, ali ćemo vas pratiti kroz neko vrijeme. I znači ako treba, onda stručni tim opet, koji se sastoji od psihologa, radnog terapeuta, senzornog terapeuta, donosi odluku koliko učestalo tjedno dijete treba rehabilitaciju. I dijete kreće. Dijete kreće, opet nakon 6 mjeseci se radi procjena, opet se donosi odluka u suradnji sa roditeljima, jer najbitnije je uključiti cijelu obitelj. Mi ako gledamo samo dijete u obitelji, neće nam biti toliko dobri rezultati. Moramo gledati zaista cjelokupnu obitelj. Što hoću reći? Ja kao roditelj, kada sam kretala u cijelu priču prije 9 godina, nisam imala podršku savjetovanja. Znači, gdje god sam došla, nije mi nitko mogao reći to i to treba tako i tako napraviti. Mi upravo to imamo u udruzi Zvončići. Znači, moramo ojačati obitelj. Jer ni jedan roditelj ne može pomoći djetetu ako on nije ojačan. Jer dijete ima podršku u roditelju. Terapeut s djetetom bude pola sata, sat dnevno. A sve ostalo je na roditelju. Znači, zaista, mi sad nećemo od roditelja da radi terapeuta. Sad opet ne bi krivo ljudi razumjeli. Ali on mora biti snažan, on mora znati što u kojem trenutku napraviti. Između ostalog, udruga Zvončići je baš na tom tragu uvela i kamere, jer mi zbog građevine u kojoj se nalazimo nismo mogli napraviti, kao recimo što ima Silver Zagreb, jednosmjerno staklo da bi roditelj pratio terapiju djeteta, a da ga dijete ne vidi, što je jako dobro, da roditelj u stvari nauči kako u određenoj situaciji postupi s djetetom. Jer dijete se sasvim drugačije ponaša kad vidi roditelje i kad ne vidi, to znamo, jel? Mm-hmm. I nama je u stvari cilj da dijete ne vidi roditelja, da se opusti, da može odraditi s terapeutom najbolje što može, a da to roditelj vidi. I mi smo uveli kamere, mi imamo u svojoj čekaoni veliki televizor gdje roditelj prati dijete kako dijete radi i da to može primijeniti kod kuće. Znači, kako reagiraju roditelji na takav način? Jako dobro. To je ono što mi želimo. Razlika između udruge Zvončići i nekih drugih pružatelja usluga je upravo što su naše sve usluge učinjene i napravljene iz smjera korisnika prema našim potrebama. Znači, mi nismo stručnjaci, mi nismo, što kažemo to često, struka, nismo logopedi, rehabilitatori itd. Mi smo roditelji i to želimo ostati. Ali osnaženi roditelji da možemo se nositi s cijelom pričom, kako reagiraju, tako da dobiju cjelokupnu podršku. Znači, mi ako primijetimo da nešto inovativno oko nas, što u stvari Zvončići rade cijelo vrijeme, samo prate zbivanja oko nas. Ništa mi ne izmišljamo toplu vodu. Ali naša je prednost što se mi brzo prebacimo na nešto novo. Tako je i senzorni kabinet, tako je i neurofeedback, tako je sada ABA terapija. Upravo je to što nas čini bogatom jednom skupinom ljudi, to što ima veliki raspon roditelja, veliki raspon informacija. Znači, sve one informacije što roditelji idu po Hrvatskoj ili negdje čak i van Hrvatske, donose u Zvončiće i onda mi razgovaramo o tom i gdje se vide najveći napredci, tamo idemo. Znači, nema to da sad mi molimo nekoga, hoće nam odobriti, neće. Ne, mi smo ko štrumfovi male glave skupa, idemo dalje. Znači, mama Kundić je imala jako lijepo iskustvo sa ABA terapijom. Ona, ja bih rekla, ona je roditelj novije generacije, mi već imamo malo stariju djecu. Znači, evo, moje dijete osobno više ne koristi udruge Zvončići, usluge udruge Zvončići. Ja sam zadovoljna da ne koristi, znači da je narasao i da je otišao nekim svojim drugim tijekom, prirodnim tijekom, i ja sam preponosna na to, ali isto tako ne smijemo dozvoliti da nestanu ove usluge u našoj lokalnoj zajednici, baš iz jednih pozitivnih primjera. Znači, naše djeca koje su integrirane uspješno u redovni sustav, dolaze mlađa djeca, njima treba pomoći, ali istovremeno ih treba i osluškivati, roditelje mlađe djece, znači što se to dešava, da je novo, uvijek imate nešto dobro, jel? I tako je ABA terapija, mama Kundić ima jako lijepa iskustva, ABA terapija je dostupna u Zagrebu, to nije nama daleko, želimo imati u Karlovcu. Znači, mi samo ono što je dobro želimo imati u našoj lokalnoj zajednici. Ono što je nepoznato ostalim roditeljima put, ne znam, ABA terapije, kako reagiraju oni koji su članovi zapravo same udruge Zvončići? Mi nemamo. Znači, mi još uvijek nemamo ABA terapiju u udruzi Zvončići. Mi je želimo ali uvesti. Ali kad razgovarate sa roditeljima, jel tu ima nekakvog odbijanja? Jel traže nekakve svi dodatne potvrde? Ne, ovako, roditelji su, prvo htjela bih reći prednosti udruge. Znači, vi od niti jednog stručnjaka, krenuši od pedijatra pa preko suvoga i svih tih institucija s kojima krećete na početku neke dijagnoze, vi ne dobijete, dakle, nikakvu informaciju, osim što vam prime dijete
u terapiju. Vi ne dobijete informaciju na koje sve terapije još imate pravo. Ne dobijete informaciju koje sve terapije izvan njihovih terapija postoje. Vi kada dođete u udrugu imate iskustva roditelja koji vam govore, gledaj, tu u ovoj udruzi imaš ovo, tu odi na ovo, probaj ovo. Dakle, kada imate dijagnozu autistični spektar, ja govorim od strane našeg iskustva, vi imate za autistični spektar jako puno tehnika i metoda terapija. Za svako dijete nije svaka terapija. Znači, vama treba godinu dana da vi lutate okolo i istražujete što je dobro za vaše dijete. U tom lutanju nemate podršku države, niti sustava, niti bilo kojeg stručnjaka koji vas nikad ne upute, odi tamo, probaj to. Možda bi za tvoje dijete bilo to. Onda dođete u udrugu i onda razgovarate sa roditeljima i kroz iskustva roditelja vi možete procijeniti eventualno kuda bi dijete usmjerili, u koju terapiju. I zapravo ta rana intervencija bi se trebala sastojati u tome da se roditelj usmjeri. Jer sve je na roditelju. Roditelj je taj koji će odlučiti i u koju će ići dijete terapiju i da li će ići u redovni sustav ili će ići u specijalni sustav. Znači sve to roditelj koji će procijeniti svoje dijete. Da bi roditelj uopće mogao procijeniti u kojem stanju moje dijete, roditelj se mora upoznati i sa teškoćom i sa mogućnostima koje može iskoristiti u sustavu ili izvan sustava. Tako da tu su vam te udruge zapravo dragocjene, gdje dobijete iskustvo konkretno i prije svega dobijete informaciju. Imamo osjećaj ponekad da se državne institucije skrivaju jedno od druge. Znači, imamo osjećaj da vas namjerno neće uputiti u neku drugu instituciju zbog ne znam iz kojih razloga. Tako da, eto, mislim, udruga je otvorena za sve, udruga su otvorene za sve mogućnosti, otvorene su za sve metode. I nećete tu čuti neku informaciju, a ne, to nije za vaše dijete. Udruga će vam reći, odite, probajte. A sustav će vam reći, neka vam dijete ide u specijalni vrtić ili u specijalnu školu. A naša djeca trebaju socijalizaciju, ona ne trebaju, ako su na razini toga da mogu biti dio redovnog sustava, onda to treba poticati, ne treba ih vraćati unatrag. Tako da, eto, u udruzi dobijete i terapiju i informaciju i to sve u tom od 0 do 7 godina koje obuhvaća rana intervencija koje je ključno za dalje. Lijepo ste to objasnili. Imam neka potpitanja, ali malo smo kratki s vremenom. Samo da pitam još, kako ostvariti usluge rane intervencije? Usluga rana intervencija, ovako, mi inače kao udruga provodimo i to cijelo vrijeme, samo je to bilo projektno do sada i programski, ali sada znači postoji mogućnost, ja bih naglasila za djecu bez dijagnoza, što je razlika za razliku od psihosocijalnih usluga. Mm-hmm. Znači rana intervencija obuhvaća djecu bez dijagnoza, bez vještačenja, bilo koje odstupanje, ono može biti nedostatak komunikacije, socijalni nedostaci, bilo koje odstupanje od vršnjačke dobi. Kako ostvariti? Otići kod pedijatra ili neonatologa ili nekog drugog specijalista, tražiti mišljenje, s tim mišljenjem otići u centar socijalnu skrb prema mjestu stanovanja, tražiti podnijeti zahtjev za uslugu rane intervencije. Centar za socijalnu skrb donosi, to jest da prima zahtjev i upućuje nama da se mi očitujemo kao pružatelj usluga, da li tom djetetu treba i u kojem obimu. I onda mi, naravno, stručni tim sazove, dobije se termin, dođe dijete i roditelj, pregleda se, nakon toga donese se odluka o količini i potrebi, mi odgovaramo Centru socijalnu skrb koliko i oni izdaju rješenje, na osnovu toga oni kreću. Ok, najvažnije samo je tako bitno jednostavno, da roditelj, znači da roditelj ništa ne plaća. To je najbitnije, to dok svi znaju da mi, nažalost, imamo kroz projektno i programsko naše terapije se, nažalost, sufinanciraju kroz mjesečnu članarinu koja je sad 240 kuna mjesečno, a u toj mjesečnoj članarini roditelji mogu ostvariti 5 vrsta terapija, neovisno o količini, znači to sve ovisi opet od djeteta. Ali ja ću naglasiti, to nekim roditeljima je puno, ja to razumijem, ali mi jednostavno smo u problemu, ne možemo isplatiti plaće ako tako ne sufinanciramo, a s druge strane znamo da masovno roditelji idu u Zagreb gdje vam je samo jedna terapija neurofeedbacku, jedan termin 300 kuna. Mislim,
Mislim da je to onaj problem vječitog vjerovanja u Zagrebu je sve bolje i to. Pa, da. Svi želimo najbolje svom djetetu i tako, pa jel? Ja sam... I vjerojatno je roditeljima teško se pomiriti sa... Pa ja sam prije 9 godina mogla ići sa svojim djetetom u Zagreb, jer sam dosta već ljudi poznala i tada i tamo sam se školovala i sve, ali sam donijela odluku da neću. Ja bi bila cijeli dan u autu sa svojim djetetom, jer ja sam majka, ponosna majka, 4 djeca, od toga je bilo još 2 mlađih. Što sam ja mogla? Zanemariti svoju obitelj? Ja sam rekla ne. Ne, ja to neću dozvoliti. Ja želim roditelje skupiti oko sebe, idemo sve ono što nam nedostaje osigurati u našoj lokalnoj zajednici. Jer mi to tad se činilo lakšim. I zaista mi nije žao. Znači, ja sam zaista mogla svaki drugi dan ići u Zagreb, tamo provoditi 3-4 sata, zanemariti svoju obitelj, ali to sam samo svoj problem rješavala. Gdje su oko mene? Svi ljudi, rađaju se, prije 10 godina ste imali spektra autizma 1:10,000, danas imate 1:38. Svako 38. dijete se nažalost rađa iz spektra autizma. To ne govorim da on ima teški autizam, ali spektar je širok pojam. I to je ono što mi moramo brzo djelovati. Stručnjaci, zaista stručnjaci, ne roditelji, na svjetskoj razini su dokazali da uključivanjem djeteta, pravovremenim uključivanjem djeteta u ranu intervenciju se umanjuju cjelokupne njegove teškoće od 70-92%. To je ono što mi želimo. Znači, onaj temelj da se postavi, da se umanje teškoće djeteta, kako? Uključivanjem u individualnu rehabilitaciju. Prije 9 godina ja to nisam imala. Ja sam imala suvak ili specijalnu školu Banija. Znači, meni je savjetovana nakon određenog vremena Banija. Ja sam upisala dijete na Baniju, odgajateljice i rehabilitator u dječjem vrtiću Karlovcu su rekli ne, to dijete toliko se lijepo uključilo, mi imamo nažalost neki put djece da kažemo žao nam je, nije za integraciju, ali ovo dijete se jako lijepo uključilo i bilo bi ga šteta izvaditi. I što sam napravila tada? Tada tim činom kada sam odbila specijalni vrtić, zatvorila su mi se sva vrata, kako meni, tako svoj djeci grada Karlovce, Karlovačke županije. Da. I što tada, znači ti si morao od tog trenutka donijeti odluku kao roditelj, naravno dijete ne može jer je premalo, jel? Nije niti funkcionalno da bi donijela odluku o sebi, a nema ni 18 godina. Znači tog trena kad si odbio specijalni vrtić, suvak te izbacio doslovce, za grad Karlovac je to problem riješen, imamo specijalni vrtić, ti si odabrao redovni sustav, zašto? Da dijete imitira svog vršnjaka i to želiš, želiš ga uklopiti. Ti si ostao bez individualne rehabilitacije. Što? Opet glave skupa i idemo, znači, educirati osoblje, školovati osoblje, opremiti kabinet i prostorije koji sad ima preko 250 kvadrata na Švarči i osigurati plaće tim terapeutima da bi radili s našom djecom. To su zvončići. A sada nastavljamo, znači, pratimo inovativnost, sada uvodimo ABA terapiju. Ovu ABA terapiju, znači, plaću opet osiguravaju zvončići. Ne netko drugi. Opet kroz projekte će plaću terapeutu koji će provoditi ABA terapiju osigurati zvončići projektno, ali ovu superviziju, što nažalost ne možu zvončići jer to projekti ne daju, ne možemo sad nekom platiti pokraj, za to je humanitarna akcija. Znači koliko god zvončići možu, oni ništa ne traže, nego jednostavno ono što ne možu, projektno. Idemo još jednu kratku pauzu pa se vraćamo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Bilo koji broj samo... Evo nas natrag u Gostu dana. Ono što bih voljela reći na početku ove emisije, bez obzira što radim na ovom lokalnom mediju, nisam Karlovčanka i ova emisija, zapravo mi je čast raditi ovu emisiju, ali svašta saznam preko ove emisije Gost dana, pa tako i sami nastanak udruge Zvončići i sve ono što radite, što mislim da je nekako možda i široj javnosti koje ne koriste usluge udruge
nešto što ne znaju ili nemaju dovoljno informacija ili nisu sigurni ili su čuli neku krivu informaciju. U studiju Trend Radija imamo predsjednicu udruge Zvončići Snježanu Čop i članicu udruge Jasminu Kundić. Sve bih vas rado pozvala, ono što sam spomenula na početku ove emisije, na koncert koji će se održati ovog vikenda, dakle u subotu. Radi se o humanitarnom koncertu gdje će nastupati Frajle u Zorin domu od 8 sati na večer, je li tako? U 8 na večer počinje. Dobro. Ulaznica još uvijek ima, cijena ulaznice je 100 kuna, što mislim da je sasvim primjereno za svaki kućni budžet. Sad će se javiti ovi dežurni. Dime nađe, visok datum je to, šta mi koji dobivamo plaću 15. i to u mjesecu i tako. Ali humanitarno je, sigurna sam da će se Karlovčani odazvati u velikom broju, jer ste pokazali u masu drugih humanitarnih akcija kako imate veliko srce, pa ćete tako to i odraditi upravo ovdje za ovu priču. Koliko zapravo vas vesele sve te stvari koje organizirate, pa tako evo i koncert, kada vidite koliko veliki odaziv zapravo ljudi imate? Snježana? Pa mi u stvari i živimo i opstajemo zbog dobro prihvaćenosti u lokalnoj zajednici. Znači, mi sve što radimo, radimo humanitarno, radimo za djecu iz lokalne zajednice, to nije naše privatno, a želimo da to traje. Ne želimo da kao masu, nažalost, udruga koje su osnovane, dobro počele raditi, ali zbog problema u radu su nestale. Jer kako djeca rastu, tako se potrebe mijenjaju. Ali ja bi ovdje opet, kažem, zahvala se našim donatorima, jer mi zaista imamo jako dobru podršku lokalne zajednice i lokalnog stanovništva. Da toga nema jednog i drugog, bilo bi jako, jako teško. Uh-huh. Tko su vam donatori? Apsolutno svi iz lokalne zajednice. Nećete vjerovati, ali naš popis je jako, jako velik. Kad radimo godišnje izvješće ili kad prijavljamo projekte, mi nažalost ne možemo sve napisati. Nestane nam one rubrike, jel? Zaista sve se firme odazovu i već znaju. Imamo čak i dosta firmi koje imaju, to se zove trajni nalog, ja mislim. Da. Mjesečne uplate, tako, da, ili da. Tromjesečno nam sjedaju novci za naš rad. Jer mi zaista uvijek pozovemo ljude k nama da vide što mi radimo, gdje mi radimo i gdje je taj novac koji su oni donirali. To je vrlo bitno. Znači, mi djelujemo lokalno, lokalno pomažemo i lokalno nas donira. Mm-hmm. I želimo biti transparentni. Svaki novac koji dobijemo, zna se gdje je. Da li je uložen u plaće, da li mi kao udruga, znači po ovom novom zakonu humanitarnim akcijama je nama nastao veliki problem. Znači, nama je prije, sve će vam dati, ali za plaće teško. A nama ne treba ništa drugo nego za plaću terapeutu. Znači, nama, mi kao roditelji, mi ćemo besplatno osvještavati lokalnu zajednicu. To nam ne treba nitko platiti. Ali plaću terapeuta nam treba, ti nam novci trebaju. Znači, mi sve ovo što radimo, radimo za nečije plaće da bi mogli pomoći nama kao stručnjaci. Mm-hmm. Ništa drugo. Opremamo prostorije njima potrebne za rad i to je naš, stvari, smisao postojanja. Zašto postojimo? Zato što nedostaje u lokalnoj zajednici ono što treba našoj djeci. I to je to. Da ima dovoljno usluga potrebnih, mi ne bi trebali postojati. To je čist normalno, jel? Znači, nažalost, iz potrebe postojimo, želimo postojati i dalje zbog djece koja nas trebaju trenutno, ali i djece koja se rađaju. Nažalost, statistike idu u lošem smjeru, znači da će se rađati još više djece s teškoćama u budućnosti. Mene je sve strah, ali ja ću to reći, ako je to drugi netko rekao, onda je valjda to javna tajna, ajmo reći, jel? Znači, znači svako 38. djete se već sada rađa s teškoćama, a pretpostavka je 2025. da će se svako drugo muško roditi s teškoćama. Zašto muško, to ne znam, ali sada je situacija 1:4 muško-žensko. Znači, imamo 3 muška s teškoćama naspram jedne curice. Za sami kraj naše današnje emisije htjela bih priupitati još nešto. Spomenuli ste kako je zapravo cijeli ciklus ovaj humanitarni koncert je samo jedna u nizu akcija koje ste, humanitarnih akcija koje ste organizirali upravo za ABBA terapiju. Možemo li čuti koliko ste novca do sad prikupili? Pa može, 145 tisuća. Je vam to okvirno dovoljno, nije dovoljno? Još malo.
taman još ovaj koncert. Mi smo zapravo odlučili skupiti novce za procjene. Mm-hmm. Jedna procjena je 2,500 kuna po djetetu i to je procjena i izrada programa, mm-hmm, ABBA programa, i mjesečna supervizija po djetetu je 450 kuna. Odlučili smo skupiti novce za godinu dana supervizije po djetetu. Prijavljeno je 20 djece, tako da eto, to nam je neki cilj. Ok, da, bar je transparentno, mislim da... Da. I evo, ja bih sada pozvala sve Karlučane. I... Ne možete sad, to ću ja. Ne možete. A dobro, ali moram se još zahvaliti i gradu Karlovcu koji nam je dao financijsku podršku, gradskom kazalištu Zorindom koje nam je omogućilo, dakle, potpuno, oni su se isto odrekli svojih honorara za najam dvorane. Zatim, htjela bih istaknuti još jednu udrugu, udrugu Carpe Diem, koja nam je strašno puno pomogla u organizaciji, jer mi smo ovako volonterski ušli u to, nas par mama kao ajmo organizirati koncert, nemamo pojma o tome, udruga Carpe Diem nas je spasila. Isto tako Karlovačka tiskara Lana, oni su nam dali veliku financijsku podršku. Snježana, pomoć. Koga smo zaboravili? Županija. Došao na podršku, nam je dao župan sa svojim timom dolaskom na koncert Hladnog piva. Sve ćemo ih pozvati na frajle da se malo družimo i u kazalištu, ne samo na maloj sceni. I eto, pozivamo i sve druge građane da dođu na koncert. I subota je na večer. U kazalištu je toplo. Dođite. Ja vam se želim zahvaliti. Hvala vam puno i pozvala bih još jedan put sve da dođu i sa malom novčanom naknadom zapravo veliko djelo. Hvala vam puno. Hvala vam.